Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Isus podiže oči k nebu i pomoli se. Oče sveti, sačuvaj ih u svom imenu koje si mi dao, da budu jedno kao i mi. Dok sam ja bio s njima, ja sam ih čuvao u tvom imenu, njih koje si mi dao, i štitio ih da nijedan od njih ne propade osim sina propasti, da se pismo ispuni. A sada k tebi idem i ovo govorim u svijetu da imaju puninu moje milosti u sebi. Ja sam im predao tvoju riječ, a svijet ih zamrzi, jer nisu od svijeta, kao što ni ja nisam od svijeta. Ne molim te da ih uzmeš sa svijeta, nego da ih očuvaš od zloga. Oni nisu od svijeta, kao što ni ja nisam od svijeta. Posveti ih u istini. Tvoja je riječ istina. Kao što ti mene posla u svijet, tako i ja poslah njih u svijet. I za njih posvećujem samog sebe, da i oni budu posvećeni u istini. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, tako često tražimo Božju blizinu. Tako često tražimo Božju pomoć. Tako često tražimo Božju zaštitu. Na koji način ostvariti to traženo? Često mi svećenici dobivamo od vas vjernika pitanje koju molitvu moliti da mi Bog pomogne. Koju molitvu ili zavjet učiniti, kojim se svecu moliti da moja potreba bude uslišena. I ta čežnja se toliko često ponavlja da se pomalo stvara osjećaj ako ja ne budem dovoljno molio Boga, Bog me neće vidjeti, Bog me neće pomoći, Bog neće biti sa mnom. A to je, brate i sestro, pogrešno. Riječi današnjeg evanđelja govore o Isusovoj molitvi nebeskom Ocu, njegovoj osobnoj molitvi, njegovoj osobnoj teži. Je li prije ove molitve Isus imao neki posebni vapaj od svojih učenika ili od suvremenika s kojima je živio i radio? Je li možda ovu molitvu Isus izrekao nakon što mu je neka majka tražila da dijete ozdravi, ili možda neki otac ili muž, žena? Ne, brate i sestro. Ovu molitvu Isus, vjerujem, ponavlja svaki dan bez da ga mi zatražimo, bez da ga mi molimo, bez da ga mi tražimo. Bog traži nas i Bog međusobno razgovara o nama. Presveto Trojstvo, Otac, Sin i Duh Sveti, svoju radost, svoju puninu promatraju i u našoj radosti, i u našoj punini, i u našoj blizini. I ne čekaju neki naš pokušaj približavanja, nego oni čine prvi korak. Naravno da reakcija na ovo što sam vam sad rekao može biti, pa onda ja ne trebam moliti. Ja ću lijepo stati, pa će Bog sve meni učiniti. I to je pogrešno. To su dvije skrajnosti. Skrajnost u kojoj mislimo da će Bog pomoći jedino kad ga budem molio, ili s druge strane da Bog neće ništa učiniti.
Nego će to biti sve nekako neka sudbina ili nešto. I Bog, ali i ja i ti trebamo puno toga raditi. Bog se trudi u svojoj jednostavnosti pristupiti svakome od nas. A mi trebamo u jednostavnosti svoje duše i srca otkrivati Božju blizinu. Ne komplicirati. Ne stvarati istovremeno težnje, ali i prepreke. Nego ostvarivati jedan spontani izražaj vrijednosti međuljudskog odnosa. Je li to jednostavno? Je i nije. Jednostavno je jer nam Bog daje tu mogućnost, a nije zato što mi toj mogućnosti tako često stavljamo svoje verzije, svoje mogućnosti. A to tako lako ne ide. Molitva koju mi molimo treba prvenstveno nas odgajati, primijetiti vrijednosti koje nam Bog svakodnevno bez naše molitve stavlja na ponudu. Kroz tu molitvu pročišćavati tu svoju oholost, pročišćavati tu svoju preuzetnost, pročišćavati i čistiti to zlo oko koje tako često u našim mislima, u našim riječima, u našim djelima zna biti upravljeno prema bližnjem. I tu se tako često gubimo. Postoji jedna pobožna priča, iskreno se nadam da je priča, ali nažalost pokazuje toliko realnosti i stvarnosti. Kako je jedan molio dragog Isusa da mu usliši veliku potrebu, veliku želju. I kaže pobožna priča da mu se Isus ukazao i kaže, može, ali pod jednim uvjetom. Učinit ću to što ti tražiš, što je još zanimljivije, sve što tražiš, ali pod jednim uvjetom. A znate koji uvjet? Ono što tebi učinim, tvom susjedu ću učiniti duplo. A sad ti odluči što želiš. I kaže, ta pobožna priča da je čovjek mislio, danima mislio, nije mogao ni spavati noću, tražio je, jer toliko lijepih stvari mu treba i očekuje od dragog Boga da mu se učini, ali ne može moj susjed dobiti duplo. Ne može. Ne smije. Zašto? Zato što ga ne podnosim. Taj susjed može biti bilo ko u našem životu, brate i sestre. I onda se sjetio i zatražio je da mu Isus pomogne. Čemu? Iskopaj mi oko. Da mom susjedu iskopaš dva. Nadam se da je ovo zbilja pobožna priča, ali ima toliko stvarnosti. Da mi koji dolazimo u crkvu, koji smo i ovdje prisutni u crkvi, koji ćemo Bogu iskazati toliku težnju, toliku želju, toliku potrebu, da nam Bog pomogne, a istovremeno ćemo imati taj neki teret, taj neki grč, to neko zlo oko. Prema osobi koja možda u istoj crkvi sjede. Možda u istoj crkvi postoje ljudi koji jedni drugi ne podnose. Tako često znamo opetni svećenici čuti riječi, oče, kad vidim ko ide u crkvu, ja više neću ići u crkvu. Pa kome ti ideš u crkvu? To znači, po toj logici, kad vidim nekoga ko ide u trgovinu, ja neću ići u trgovinu. Nema problema, ali ako ima druga trgovina. A kad vidim ko ide kod onog liječnika, ja neću ići kod tog liječnika. Dobro, ako imaš drugog liječnika. Ali kad vidim ko sjeda u autobus koji je jedini koji mi treba,
e pretrpit ću. Pa ću sjesti ako treba u najudaljeniji dio, ali ću sjesti jer mi treba. Isus kad govori u svojoj molitvi Ocu Nebeskom da nas sačuva u svom imenu, onda tu, brate i sestro, nema podjela. Nema zlih pogleda. Nema loših misli. I upravo ono što tako često drugome uskraćujemo učiniti, nama se uskraćuje. Jer nemamo onaj mir kojega Isus nudi kroz našu molitvu. Onaj mir u kojem ćemo iskreno moliti za potrebu. U jednoj župi gdje sam bio na službi, kao što i ovdje postoji običaj da se čita ko će u tom narednom tjednu imati, za koga će biti misa u narednom tjednu. I onda sam pročitao da će te naredne nedjelje biti misa za nekog čovjeka i u tom tjednu susretnemo u toj istoj župi neke ljude i ono nako spontano kažem, vidimo se nedjelju na misu, nema šanse. Zašto? Zašto nećeš doći na misu? Pomislio sam možda da je čovjek zauzet, da mora negdje otići. Ne, ja onom razbojniku neću ići na misu. Kojim razbojniku? Onome kome će biti misa sljedeće nedjelje. Čovjek uskraćuje sebi mogućnost sudjelovati na Euharistiji da ne bi slučajno učinio počast nekom dušmaninu. Vidite u čemu se mi kršćani gubimo, u čemu mi kršćani nestajemo. A Bog nas nije izabrao da budemo posebni u ovome svijetu da bi se svađali, da bi se dijelili, da bi jedni drugima podmetali nogu, nego da bi bili kao zajednica. I nešto u čemu je prva zajednica privlačila simpatije okoline, a u to vrijeme, brate i sestro koji je bio kršćan, to je bio znak da si osuđen unaprijed za smrt. Ali ona toplina zajedništva koja je bila u toj prvoj zajednici je bila toliki mamac da neko kaže, ma želim upoznati tu zajednicu, jer gle kako se ljube, gle kako se slažu, gle kako su zajedno. Zar ne može i danas i u našoj župi, u našem gradu, u našem narodu biti tog jedinstva? Na istog se Boga pozivamo. Mogu na neki način, u nekom obliku razumjeti kad neko kaže nekoga ko je druge vjere, druge nacije, drugo ovo, drugo ono. Iako ni to nije u redu. Ali onaj koji se zna dijeliti sa onim tamo dalekima, taj će se dijeliti unutar svoje obitelji. I što od toga imamo? Raspad sistema. Bog želi da mi budemo jedno, brate i sestro. I da u tom zajedništvu svi uživamo blagodat Božje milosti. Zato posebice kad molimo molitvu Oče naša, budemo oprezni, jer riječi koje molimo u toj molitvi mogu biti i nama prepreka za uslišenje naše potrebe. Otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. U onolikoj mjeri, koliko budemo otpuštali bližnjemu, u tolikoj mjeri moramo biti svjesni da će biti otpušteno i nama. Pa izaberimo. Amen.